Ljudi, pozdrav svima. Dobrodošli na prvu prezentaciju moje nove knjige koja nosi naslov Urota protiv svjetskog mira prešućeno zlo kroz povijest. Ja sam profesor Goran Jurišić iz Zagreba, profesor sam povijesti i ovom prilikom pozivam svakog od vas koga zanima povijest i geopolitika da si moju knjigu može naručiti preko sljedeće e-mail adrese hrcentar.izk@gmail.com i ova moja navedena e-mail adresa nalazi se i na mojoj Facebook stranici Prof. Goran Jurišić uz ovaj video o prezentaciji knjige, kao i na mojemu i vašem YouTube kanalu Moja Hrvatska dvotočka Kruh History and Politics uz ovaj video. Knjiga ima 760 stranica, ima mnoštvo fotografija crno-bijelih i u koloru, tvrdi je uvez i podijeljena je na 14 poglavlja i jamčim zanimljivost čitanja za svako od tih 14 poglavlja i bit ćete oduševljeni s knjigom jer se ona temelji na istini. Za sada toliko, hvala vam na pažnji. Čujemo se i vidimo i najljepši pozdrav. Bog i doviđenja.